Mihalić vlasnik je male, ali izuzetno uspješne tvrtke BDM Transporti. Naslijedio je posao od svoga oca Mije Mihalića, koji je obrt osnovao još davne 1978. godine. Okružen kamionima od malih nogu, zahvaljujući ocu, Bruno Mihalić razvio je ljubav prema vožnji, kamionima i cesti od svoje najranije dobi. Danas je vlasnik tegljača s poluprikolicom, vrijednog skoro 1 milijun kuna, težine 40 tona i dužine 18 metara. Već od svoje punoljetnosti, Bruno krstari cestama Lijepe naše i tako nastavlja dugogodišnju tradiciju visoke kvalitete usluge prijevoza robe unutar cijele Hrvatske i susjednih zemalja. Stoga ne čudi da svoj posao obavlja savjesno, pouzdano i na vrijeme. BDM Transport d.o.o. moderna je prijevoznička tvrtka s jasnom poslovnom vizijom usmjerenom prema stalnom usavršavanju i napretku, a bavi se prijevozom svih vrsta tereta. Cestovni prijevoz robe često je dinamičan i nepredvidiv, ali je i vrlo odgovoran posao. Važno je paziti na zakazane termine dostave robe kako bi klijenti bili zadovoljni uslugom. S druge strane vrebaju opasnosti poput kvara kamiona, loših vremenskih uvjeta, te nezgoda, gužvi i neplaniranih zastoja. Stoga su jak karakter, kvalitetan odmor i sigurna vožnja izuzetno važni za uspješno poslovanje u ovoj djelatnosti. Tvrtka BDM Transporti d.o.o. ogledan je primjer razvoja i poslovanja modernog prijevoznika koji je orijentiran na dostizanje vrhunske kvalitete u svome poslu. Nacionalna gospodarstva živi su organizam čiji krvotok opskrbe čine upravo cestovni prijevoznici poput Brune. Za taj težak i zahtjevan posao potrebni su ljubav, odgovornost i iskustvo koji se stječu s puno kilometara u kotačima. Bruno Mihalić već je sada prešao veliku brojku kilometara na cestama, što ga čini iskusnim i odgovornim prijevoznikom svih vrsta tereta. BDM Transporti iz Duge Rese sinonim su za brz, pouzdan i siguran prijevoz. I zato, kada trebate prijevoz tereta, obratite se Bruni Mihaliću s povjerenjem. Upravo zbog poduzetnika poput Brune, Grad Duga Resa u suradnji s Institutom za razvoj i međunarodne odnose te Udruženjem obrtnika Duge Rese pokrenuo je projekt Podures. Riječ je o projektu promocije poduzetništva i cjeloživotnog učenja, čiji je cilj potaknuti razvoj poduzetničke kulture u gradu Dugoj Resi, ali i na području okolnih općina. Thank you.